Dobrodošli na kanal Kvantnium. Kanal koji se bavi alternativnim razmišljanjem i duhovnošću. Seksualna energija, kako ona funkcionira, šta nam može donijeti, kako je transformirati i usmjeriti. Nisu je mogli u potpunosti sakriti, jer bi im stado izumrlo. Morali su je upakirati u drugačiji celofan i pokušati prodati. Okej, kupili smo, otvorili celofan, iskušali proizvod, međutim nešto nije štimalo. Pokušat ću u ovome videu osvijetliti šta nije štimalo. Ostanite do kraja. I ako se već niste subscribe-ovali na ovaj kanal, vrijeme je to sad da učinite i tako podržite moj daljnji rad. Hvala svima. Pa da krenemo. Nekada davno, pojedinačna tijela muškarca i žene bila su okružena zlatnom aurom. To je energetsko polje zračilo iz pleksusa i protezalo se iznad glave do tla i sa svih strana tijela. Žena je bila čista ljubav, vedar pasivan pol duhovne istinske ljubavi na zemlji. Muškarac je bio aktivni pol te ljubavi sa zadatkom da čuva tu zlatnu merkaba ljubav, odnosno ženu. Svjetlost aure muškarca i žene odražavala je jačinu i neukaljanost te ljubavi. Samo vođenje ljubavi između njih je bilo ekstatično. Božanska energija koja se pritome oslobađala bila je toliko jaka da su nakon vođenja ljubavi njihove aure blještale nevjerovatnim sjajem. To samo osvještavajuće isijavanje duha ljubavi što se u svakome od njih stvaralo putem fizičkog sjedinjenja bio je iskaz njihovog božanskog karaktera na zemlji. Oboje su bili božanstva, svjesni kreatori koji su kreirali vlastitu stvarnost. Putem aure su komunicirali telepatski, bili su povezani, bez obzira na fizičku udaljenost, toliko totalno i čisto da potrebe za govorom nije ni bilo. Aure su obnavljali, vodeći ljubav na božanski način. Kako kontrolirati takav sklad? Kako postići da se ljudi okrenu negativnosti, lažima, bijesu uz ovakve aure? I tada počinje sustavno ubacivanje virusa. Trebalo je ljude odvući od njihove božanske prirode. Neke muškarce i žene počelo se odvlačiti da se bave drugim stvarima, izgradnjom svijeta ili bogatstva. Počela se stvarati iluzija odvojenosti. Ljubav je sa prvog mjesta počela tonuti. Aure su počele slabiti, veze se počele kidati. Tada se javila potreba za govorom i pisanjem. Umjesto da su muškarac i žena bili ljubav, oni su počeli govoriti "Volim te" i slaviti Valentinovo. Sva sreća, pa je za održavanje stada i dalje bilo potrebno fizičko sjedinjenje muškarca i žene, seks. Kad se promotri agenda razbijanja obitelji, koja se odvija na različite načine, jasno je šta se želi postići. Treba postepeno odvojiti fizičko sjedinjenje muškarca i žene od reprodukcije. Zašto se podržava posvajanje djece, istopolni brakovi, oduzimanje djece roditeljima i davanje na skrb i slično? Zato da se putem toga ljudima lagano malo pomalo u podsvijest ubaci novi virus.
da djecu ne mora nužno donijeti roda. Onog trenutka koji uopće nije daleko, kada spajanje muškarca i žene više neće biti važno za reprodukciju, možete biti sigurni da će biti stigmatizirano i u konačnici zabranjeno. Zašto? Zato što je opasno. Jer vođenjem ljubavi na božanski način, muškarac i žena mogu vrlo jednostavno doći do spoznaje tko su. Bezgranični kreatori svoje stvarnosti. I tada u vodu pada kompletna negativna žetva. Kako su nam prodali te bubrege pod muda? Fizičko sjedinjenje muškarca i žene iz ljubavi generacijama su odvlačili u osjetilnost. S obzirom da znaju kako kreacija funkcionira, počelo je sustavno zlostavljanje žene. Muškarac i žena su i dalje upražnjavali taj fizički čin, ali više nisu mogli osloboditi božansku energiju i pretvoriti je u živući duh. Njihova tijela više nisu bila poredana u ljubavi, već u vremenu i osjetilnosti. Umjesto da su vodili čistu ljubav, oni su vodili osjetilnu, zahtjevnu ljubav i umjesto da su rađali duhovno prosvjetljenu djecu, počeli su rađati emotivno zahtjevnu. Krug se počeo zatvarati. Žena koja je nekada bila čista ljubav, postala je zbunjena i nezadovoljna. Muškarac je izgubio svoj autoritet čuvara, više nije sa njom imao strpljenja i počeo ju je pokoravati, koristeći fizičku i ekonomsku nadmoć, kako bi je sveo na niži društveni status, posebno koristeći njezinu ljubav prema potomstvu. Žena se iz bijesa potom je pretvorila u đavolicu koja mu nikada neće oprostiti nanesenu joj nepravdu. Time je zatvoren krug i započela je ljudska vrsta, vrsta u vremenu. Zanimljivo je pogledati slike svetaca u crkvama. Svi imaju oko glave nešto što se naziva aureola. Pa je li moguće da smo tako slijepi? Aura, aureola. Naime, sveci su prestali upražnjavati fizičku božansku ljubav sa ženom i okrenuli se vanjskom bogu. Uspjeli su u sebi zadržati dio nekadašnje aure, ali samo oko glave, jer su tamo i upražnjavali svoju ljubav prema bogu. S vremenom se i to izgubilo. Većina njih nesvjesno je sudjelovala u prenošenju strahovito teškog tereta krivnje, da je fizička ljubav grešna, da predstavlja grijeh radi kojeg se gori u paklu. Kad se ta metoda potrošila, krenulo je bombardiranje seksualnim subliminarnim porukama. Zašto? Današnji muškarac je opsjednut seksom. Njegova je temperatura strahovito povišena i dovoljno je da žena raširi noge, subliminal seks reklama, da bi on uma prepunog porno scena, glumica, photoshopiranih modela, ejakulirao u minutu ili dvije. A to nikako nije dovoljno da bi u ženi doveo do sjedinjenja njezine božanske energije. Tijela se seksualno spajaju zbog reprodukcije. Duh i svijest više u tome ne sudjeluju. Totalna mehanizacija. Žena s druge strane podsvjesno zna da je centar njezine energije koju muškarac mora dosegnuti duboko unutra njezine vagine. Muškarac je opsjednut orgazmom. S obzirom da mu je teško samom sebi priznati da nije u stanju ovako napaljen,
dosegnuti istinsku dubinu žene i tamo ostati dovoljno dugo i odlučno, smišlja novu strategiju. Osjećaj orgazma kod žene premješta se iz dubine vagine na njezinu površinu, na klitoris. To se postiglo na dva načina. Prvo, uporno prerano, ejakulirajući, odmah po ulasku u nju i uporno prstima podržavajući klitoris, kako bi nadomjetio osjećaj orgazma koji ona ne može postići. Drugo, naučio je ženu i da se sama samozadovoljava na taj način. Penis i vagina su duhovni organi ili su barem nekada bili. Penis je najdelikatniji organ tijela muškarca. Posjeduje svoju osobnu svijest i znanje. On je aktivni, pozitivni organ ljubavi na zemlji. Tačno zna kako voditi ljubav i šta činiti unutar vagine. Da bi na pravilan način vodio ljubav, muškarac mora naučiti biti sa svojim penisom tokom ljubavnog čina i predati se njegovom višem znanju. Danas muškarac njemu nameće svoje niže, seksom i osjetilnošću opterećeno znanje, pa penis nikako nije u stanju obaviti svoju funkciju. A ako je ženina istinska priroda ljubav, šta se sa njom dogodilo? Tokom milenija i bezbrojnih reinkarnacija, muškarac je ženu učinio nalik sebi. U njoj je izazvao mušku seksualnu razdražljivost, njoj stranu seksualnu osobnost, koju ona više nije u stanju odvojiti od sebe. Umjesto da je ostala čista, vedra, pasivna, negativni ženski princip ljubavi, ona je djelimično preuzela aktivan muški stav koji je u potpunosti u suprotnosti sa njenom pravom prirodom. Jedan od rezultata jeste i taj da tako pobuđene muške osjetilnosti koje za nju imaju zanemariv učinak, na njega imaju strahovito elektrizirajući. Istog trenutka kada ju dotakne, njegov penis preuzima te muške vibracije i on ponovo prerano ejakulira. I tako dalje i tako dalje. Sve je ovo kao slučajno, sve je to kao normalno, teorija zavjere ili slično. Ili hvala na pažnji do idućeg videa. Veliki pozdrav.